Pa pa. Nakon mjesec dana boravka u domu i dan nakon objave snimki i fotografija, otkriven je jezik kojim govori izgubljena trogodišnja djevojčica. Uz pomoć Romkinje koja se samoinicijativno javila u dom, utvrđeno je da se radi o romskom dijalektu Bajaš, kojim govori i dio Roma u Hrvatskoj. Gospođa je ušla, razgovarala, odmah uspostavila komunikaciju, malina je također odmah vidjelo se da je razumije. Gospođa je govorila što, gdje ti je, ne znam, potkošulja, gdje je lutka, gdje je pokaži mi pelenu, odi da popijemo sok. Ona je zaista to sve izvršavala, rekla je par riječi na romskom jeziku, tako da vjerujemo da je to to. Isti dojam koji su stekli u domu za nezbrinutu djecu, izgubljena djevojčica ostavila je na ženu s kojom je uspostavila komunikaciju. Ona misli da je to iz bogatije romske obitelji i njoj je zapravo čudno da su je tako ostavili, jer da Romi svoju djecu nikada ne ostavljaju na taj način i ona misli da se nešto u toj obitelji zaista loše dogodilo. Moramo uzeti u obzir da se radi djetetu koje je staro 3 godine, ali naravno do nekih informacija ćemo sigurno doći. Tako da mogli bi sad insinuirati svašta, da je dijete oteto, bilo i takvih slučajeva na cijeloj rutini, da bi se lakše prošlo, ali može jednostavno biti da se dijete izgubilo. A informaciju na tom tragu, samo 15 minuta nakon razgovora, telefonski je dojavila prijateljica obitelji. Prijateljica od navodnog tate tvrdi da su roditelji iz Zagreba, da su se našli u to vrijeme kad su djevojčicu valjda našli u Velikoj Gorici, da su se tamo posvađali i da im se djevojčica izgubila. Djevojčica ima navodno i sestru blizanku koja je sada sa mamom u Italiji. Vidjet ćemo koliko je to zapravo istina i uputili smo ih na nadležni centar u Velikoj Gorici da se jave i kasnije pretpostavljam da će slučaj preuzeti i centar i policija. U policiji navedene informacije zbog osjetljivosti situacije nisu željeli potvrditi, ali ni demantirati. Poručuju tek da rade na slučaju. A utvrdili se da je otac djevojčice pronađen, ona bez obzira na to do daljnjega ostaje u domu za nezbrinutu djecu. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Zagreb.